Jeste li vidjeli Raja kako smotano hoda? Ova se nikad ogledalo pogledala nije. A nemojte biti takvi, ona je samo malo debela. Amere, daj mi telefon da je uslikam, da cijeli svijet vidi na šta ne liči. Jao, kad svi vide kakve ružne krpe obukla, plakaće. E sad će svi da je vide ovakvu. Nju već svi gledaju. Java. A imaju šta da vide. Emo, šta je bilo? Zašto si toliko tužna? Da li je to zbog onih debila? Lako je tebi reći da snimaju te i ne stavljaju na Instagram. Dobro, Ema. A šta misliš da odemo zajedno kod psihologa? Možda ti on pomogne? Pa ne znam. Možda. Hajmo. Dobar dan. Dobar dan. Izvoli, sjedi. Izvoli, djevojčice. Zašto si došla? Znate, mnogo sam razmišljala da vam se obratim. Stidim se svojih kilograma jer zbog njih trpim najstrašniji uvred. Nemoj biti tužna. Tvoji kilogrami nisu mjerilo onoga što ti jesi iznutra. Ali oni me javno ismijavaju, slikaju me i postavljaju me na društvene mreže. U redu. Da li možeš nabrojati tri osobine koje najviše voliš kod sebe? Pa, volim pomagati drugima, pjevati i biti vesela. Radiš li to? Pa ne radim. Kako ću kada mi ne dopuštaju? E pa, draga moja ljepotice, trebaš da se izboriš i da im pokažeš te svoje lijepe osobine. A njihove besmislene komentare i rugalce trebaš da ignorišeš. Ali ja... Ni slučajno ne trebaš pokazivati tugu, jer ih to navodi da još više to čine. To će biti teško. Ma naravno da neće biti teško. Trebaš biti samo ono što jesi i to će te dovesti do uspjeha. Potrudit ću se. Slušaj me, ti si prekrasna djevojčica. Pogledaj se samo u ogledalo. A kilogram će s vremenom nestati. Svojom dobrotom, pjesmom i osmijehom nadjačaj njihove komentare, jer takvi ljudi nemaju svoj život. Hvala ti što si potražila pomoć. Uvijek sam tu ako ti nešto zatreba. Raja, je li bilo zadaće iz matematike? Ma ne znam, provjerit ću kasnije. Hej, društvo, jeste li vidjeli kako ismijavaju Emu? Ma koju Emu? Našu Emu! Pa zar nismo prevazišli to već ranije? Neki nikada neće odrasti. Jučer kada sam dolazla u školu, vidjela sam kako i dječaci zezaju i smijavaju. Slikaju i postavljaju na Instagram. Pa sjećam se, vidjela sam ja jučer neke objave, ali nisam obraćala pažnju. Jeste, vidjela sam i ja, ali sam samo skrula, mislila sam da nije bitno. A da se umiješamo? I pokažemo dječacima gdje im je mjesto. Tako je, idemo. Pogledaj kako jedi. Kako je, nije stid. Ja da imam toliko kila, ništa ne bi jeo. E, debela, može li se jest? Pa i ti jedeš, kralj. Neka, nemojte ometati, vidite da ima važnu poslovu. Ma boli me ovo za sve, ja imam svoje sne. Moj walkman je pod jastukom, zaluđujem se muzikom, zaluđujem se muzikom. Ona dobro pjeva. Šta to radite? Šta što radimo? Bilježimo najbolje trenutke našeg djetinjstva. Odmah prestanite. To nije nimalo lijepo. A vi ste mi kao važne, pa mi pametujete. Zamisli da ste vi u ovakvoj situaciji, baš bi vam bilo lijepo. Čuj mi u toj situaciji. Mi nismo curice da plaćemo. Jel niste curice? Niste. Instagram će biti pun. Prestanite, šta radi? Stanite, shvatili smo, nećemo više zezati. Tako već može.
Valjda vam je nešto ušlo te vaše glavice. Sad joj se izvinite i bježite. Izvin, neće se više ponoviti. Izvin. Nije bilo lijepo od nas, izvin. Izvini. Izvin, nećemo više. Baš mi je drago da se riješila tih dječaka. Hvala vam na pomoći, nadam se da se tako više neće ponašati. Neće smjeti, sad su shvatili kroz šta si prošla. Nego, meni je sutra rođendan, pa sam planirala napraviti neku zabavu, pozvala sam većinu, pa želim sad i tebe, Ema, pozvati. Šta misliš? Bilo bi super, samo nisam sigurna da li imam haljinu za takvu priliku. Ima moja Amra haljinu, znaš kako bi ti stajala? Pa super, mogu probati. Biće nam vrh, hajmo sad na čas. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Sari rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živjela, živjela i sretna nam bila. Živjela, živjela i sretna nam bila. Živjela! Ponoć je, ostao sam opet sam. Ponoć je, niko nema koga znam. Srce mi noća skupom tuguje, jer tvoje reči ne čuje. Ja nema više, nema više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prevolim. Da idu prolaze mi leta. Hej sudbino, moja prokleta. Ja nema više, nema više razloga da volim. Ja nemam nikog da mi kaže kako da prevolim.